zanima jeste li vi ovdje prvi puta ili ste često kod Jelene i kako vam se svidjelo? Prvi put smo došli smo u namjeri da vidimo, da spoznamo tehniku kušanja vina, da upoznamo različita vina, ali smo oduševljeni, impresionirani. Da pače pratimo Jelenin rad već sigurno godinu dana, otkad znamo za nju i ako nam sviđa ono što radi. Trudili smo se ući i prije već se priključiti cijeloj priči, ali eto... Ali nema mjesta, jer kad smo se prijaviš je popunjeno. Tako da evo napokon smo se dočepali tog mjesta i jedno čekamo ponoviti zapravo lekciju. Jako smo zadovoljni. I naučiti novo. Da, počeli s obzirom da smo kao početnici ovdje, ne kao vinski početnici, ali kao početnici u ovakvom načinu gledanja na stvar, volim bi početi iz početka, znači od vinske škole, pa eto. Svi koji nisu, go for it. Hoćete li doći u Jelenin butik vinske kulture? Apsolutno, ako ga otvori. Prvi dan na otvorenje. Na otvorenje. Mogli bi mi ovako, ali čovjek ne može toliko staviti. Pa ajde ništa.